Poštovani gledatelji, pratite još jedno tjedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. Prvi dan 8. mjeseca donio je širu korekciju kripto tržišta, koja je prije svega ponovno izazvana trgovinskom, pa sada već možemo reći sapunicom. SAD tako još jednom uvodi, ili preciznije najavljuje uvođenje većih carina desecima zemalja diljem svijeta, a kako bi se, da citiram, globalna trgovina restrukturirala u korist američkih radnika. Nove carine u rasponu od 10 do 41% na snagu bi trebale stupiti 7. ovog mjeseca, uz izuzetak Kanade, koje je Bijela kuća namete povećala sa 25 na 35% i uvela već od petka. Kina pak ima rok do 12.8. za postizanje dugotrajnog sporazuma sa sadašnjom administracijom Sjedinjenih država. Trgovinski ratovi se dakle ponovno intenziviraju, što tržišta nikako ne vole. No, tu sapunicu pratimo od 4. mjeseca, kada je američki predsjednik proglasio dan oslobođenja i krenuo sa svojim, najblaže rečeno, neortodoksnim ekonomskim politikama. I da, kripto je prilično padao, kako je uvodio pa odgađao carine, ali je, što je puno bitnije, nakon što bi investitori apsorbirali šok, tržište još snažnije skočilo. I nema razloga ne vjerovati da tako neće biti i ovaj puta. Jer unatoč carinama, unatoč porukama iz federalnih rezervi, koje sugeriraju da rezanja kamatnih stopa neće biti ni u 9. mjesecu, unatoč rasprodaji kriptovaluta radi knjiženja dobiti, digitalna imovina fundamentalno jača iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec i onih dobrih, pozitivnih vijesti sve je više. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Bitcoin se urušio prema $114.000 na najnižu vrijednost u posljednjih 3 tjedna. Ipak, istovremeno, postigao najvišu mjesečnu cijenu zatvaranja. Federalne rezerve zadržale kamatne stope na trenutnim razinama. Sve izglednije da rezanja neće biti ni na sljedećem sastanku u 9. mjesecu. Bijela kuća objavila mjesecima čekano izvješće o kriptopolitikama. O kupnji Bitcoina za strateške rezerve SAD-a za sada ni riječi. Kripto zajednica očekuje poplavu alt ETF-ova u 9. ili 10. mjesecu. Ethereum proslavio 10 godina od Genesis bloka. BNB postavio novi cjenovni rekord. I tako je Bitcoin u petak u jednom trenu pao blizu 114K, dakle na najnižu vrijednost u posljednjih 20 dana. No ako gledamo s pozitivne strane, vodeći je kripto dan ranije srpanj zatvorio na otprilike $115.600, zabilježivši tako najvišu mjesečnu cijenu zatvaranja u svojoj 16-godišnjoj povijesti. Rast u odnosu na lipanj iznosio je nezanemarivih 8%, a sada je pred BTC-om jedan od povijesno najlošijih mjeseci godine. U kombinaciji i s carinama i s nervozom investitora i knjiženjem dobiti, stoga nije neizgledno da Bitcoin posjeti cjenovne razine prema $110.000. No, ako se to i dogodi, bit će to jedna prilično atraktivna pozicija za podebljanje portfelja s obzirom na trenutni cjenovni rekord koji iznosi oko 123K. I to prije novog all-time high-a koji bi trebao biti jednostavno neminovan. A neuspjeh Bitcoina da se održi iznad $120.000 popraćen je naglim porastom prodaje od strane velikih vlasnika, što je označilo ono što analitičari nazivaju trećim velikim valom uzimanja profita u ovom bull ciklusu. Naime, ostvareni profit BTC holdera krajem je prošlog mjeseca naglo porastao na između 6 i 8 milijardi dolara, odnosno na razine koje se poklapaju ili su blizu lokalnih vrhova u 3. i 12. mjesecu prošle godine. Prethodna dva vala uzimanja profita uslijedila su nakon pokretanja američkih spot Bitcoin ETF-ova i uoči inauguracije trenutnog američkog predsjednika. Oba razdoblja popraćena su produženom fazom hlađenja i konsolidacije kripto tržišta, pa to treba imati na umu prilikom eventualnih projekcija daljnjeg kretanja cijena. Naravno, tu je i ljetna letargija, vrijeme godišnjih odmora, što je u pravilu popraćeno nižom likvidnošću, nižim volumenima. Dodatno, prema podacima analitičke kuće Glassnode, ukupna nerealizirana dobit svih vlasnika BTC-a dosegla je novi maksimum od $1,4 bilijuna, a to postavlja temelje za potencijalni prodajni pritisak ako cijena nastavi rasti. Dakle, s obzirom na navedeno, 8. bi mjesec mogao biti mjesec stabilizacije, pa čak i stagnacije.
Ali većina je analitičara suglasna da ako se takav scenarij i odvije, dubljih korekcija ne bi trebalo biti. Kao argument navodi se nedavna prodaja čak 80.000 bitcoina, teških više od 9 milijardi dolara, koje je u nekoliko dana putem Galaxy Digitala na tržište bacio neimenovani Kit i koja je, svojoj veličini unatoč, bila praktički instantno apsorbirana, izazvavši pad cijene od tek 4%. Ta brzina oporavka pokazuje da sada postoji čvrsta baza kupaca spremnih na ulaganje, što naglašava održivo povjerenje u Bitcoin kao imovinu. Zanimljivo, BTC nije zabilježio i ovaj snažniji pad ni nakon očekivane Fedove odluke od srijede da kamatne stope ostavi na sadašnjim razinama od 4,25 do 4,5%, ali ni poslije konferencije predsjednika Feda Jeroma Powella, na kojoj je ponovio ono što govori već mjesecima. Američka centralna banka neće žuriti s rezanjem kamata jer su gospodarstvo i tržište rada u solidnoj formi, dok se, s druge strane, idućih mjeseci očekuje rast inflacije zbog naravno trgovinskih ratova Bijele kuće i dobrog dijela svijeta. Što više, početak rasta inflacije nagovijestili su podaci iz ovaj tjedan objavljene omiljene metrike Feda, indeksa cijena osobnih izdataka za potrošnju ili ti PCE-a. PCE inflacija je tako u 6. mjesecu porasla na 2,6% u odnosu na prognoziranih 2,5%. A temeljni je PCE, dakle bez nestabilnih cijena energije i hrane, skočio na 2,8%. Očekivanja ekonomista su bila rast od 2,7%. Naravno, nakon ovih podataka, a posebice izjava Jeroma Powella, kopni nada da će do sniženja doći i na sljedećem sastanku Fedovog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a, koje je na rasporedu u 9. mjesecu. Prema FedWatch alatu CME grupe, sada tek nešto više od 40% tržišnih aktera smatra da će Powell i ekipa ići u rezanje. Prije Powellovih izjava, vjerojatnost je iznosila 63%. Prvi standard Bijele kuće pak nestaje s pritiscima, prozivanjima i vrijeđanjem čelnika Feda. No Powell se pokazao čvrstim, odlučnim i zapravo stručnim. Dok najveći dio sadašnje administracije bespogovorno klima, on se vodi podacima, brojkama i statistikom i za sada uspijeva zadržati neovisnost monetarne vlasti. A kao sponzora današnje emisije predstavljamo vam Doužinu, novu iteraciju psećeg mima koji se nada postati barem dijelom uspješan kao njegova starija braća, dakle Douge i Shiba Inu. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju. Kripto je rizičan, a pogotovo meme tokeni. A Doužinu je baš to, meme projekt koji se trenutno nalazi u pre-sale fazi i koji se nada postati novi hit u meme svijetu. Možda mu to i uspije jer je već privukao priličnu pozornost investitora, ali i najbogatijeg čovjeka na globusu, Ilona Muska, koji je Doužinu zapratio na Twitteru ili X-u, kako vam drago. Iz tima koji stoji iza projekta ističu kako se ne radi samo o još jednom novom mimu, već o kriptu za narod koji već proizvodi priličan hype. Što se tokenomije tiče, ona izgleda ovako, pri čemu najveći dio, odnosno 33%, otpada na ICO, a 24% je namijenjeno za zajednicu i ekosustav. Treba spomenuti da je tim zadržao prilično visokih 20% tokena. Roadmap je, kao što vidite, prilično jednostavan i svodi se na onu kriptu poznatu to the moon. Koliko će taj roadmap biti ostvariv, ostaje za vidjeti, ali ako bi rast bio izbliza eksplozivan kao onaj uzora ovog projekta, dakle Dougea i Shiba Inu, bili bi to fantastični dobici. Naravno, sav razvoj možete pratiti na Telegramu i X-u, na kojem Doužinu ima već više od 810.000 pratitelja, a kako bi pravovremeno bili obavješteni o svim segmentima projekta. Sve u svemu, Doužinu puca visoko, a ako vam se čini da bi mogao imati perspektivu, token prije listanja na centraliziranim burzama možete u pre-sale-u kupiti putem linka koji se nalazi u opisu ovog videa. A ni trgovinski ratovi, ni sukob Bijele kuće i Powella, niti bilo što drugo ne ometaju kompanije u sada pa već natjecanju koja će u svoj trezor staviti više bitcoina.
Neprikosnoveni lider, najveći korporativni vlasnik BTC-a, Strategy Michaela Saylora, ovaj tjedan kupio novih 21.000 komada i sada posjeduje nevjerojatnih 626.791 Bitcoin. I tu nikako ne planira stati. Strategy putem prodaje svojih ASTRC dionica kreće u prikupljanje dodatnih 4,2 milijarde dolara, koje će iskoristiti, pa znate već za što. A da strategija akumulacije BTC-a, barem za sada funkcionira, pokazuje i financijsko izvješće te kompanije za drugi kvartal, koje kaže da je Saylorova tvrtka ostvarila operativni prihod od približno 14 milijardi dolara, a to predstavlja povećanje više od 7000% u odnosu na prethodnu godinu. Da ponovim, 7000%. I naravno da sve više kompanija počinje imitirati ovaj Saylorov model. Ako pogledamo one velike, samo ovaj tjedan drugi najveći korporativni vlasnik BTC-a, rudarski div Marathon Digital, najavio je da je prikupio dodatnih 950 milijuna dolara za kupnju vodeće kripta. Japanski je Metaplanet unutar posljednjih nekoliko dana stekao 780 bitcoina u vrijednosti od 92,5 milijuna dolara, povećavši svoje udjele na 17.132 komada. Uz to, ta tvrtka uvrštena na Tokijsku burzu objavila je da je podnijela zahtjev za izdavanje dionica u vrijednosti od oko 3,7 milijardi dolara za financiranje svoje strategije akumulacije Bitcoina. Cilj Metaplaneta je akumuliranje 210.000 BTC-ova do 2027. godine. No, unatoč toj sve snažnijoj kupnji sve brojnijih kompanija, onaj glavni okidač koji bi mogao cijenu praktički instantno poslati u nebo, tek se čeka. A to je naravno objava Sjedinjenih država da se kreće s aktivnim gomilanjem Bitcoina u strateške rezerve. Kriptozajednica se nadala da bi ta najava mogla doći prilikom predstavljanja izvješća Bijele kuće o kriptopolitikama, koje neki nazivaju regulatornom biblijom digitalne imovine, a koje se održalo ovaj tjedan. No očekivanja su jedno, a realnost ipak nešto drugo. Naime, izvješće koje je izradila radna skupina za digitalnu imovinu obuhvaća 166 stranica i doista obrađuje širok dijapazon pitanja, uključujući strukturu tržišta, regulatornu nadležnost, stablecoine i poreznu politiku, no nije pružilo nikakve novosti o planovima vezanim za rezerve BTC-a. Doduše, navodi se u toj Bibliji podrška sadašnje administracije strateškoj rezervi Bitcoina, ali bez pojašnjenja, bez detalja o tome kako će se ona provesti. Da podsjetim, plan je pronaći proračunski neutralne strategije, dakle one koje ne bi iziskivale novac poreznih obveznika, a kojima bi se kupovao BTC. No treba reći da je nakon objave izvješća jedan od ključnih ljudi radne skupine za digitalnu imovinu, Bo Hines, potvrdio predanost tom cilju. Kako kaže, to zahtjeva vrijeme i rad kako bi se osiguralo da se izvede na pravi način i da ima dugoročni uspjeh, dodajući da postoje bezbrojni načini na koje SAD može akumulirati Bitcoin. A predanost trenutne administracije sektoru digitalne imovine potvrdio je u četvrtak i predsjednik ključnog američkog regulatora Komisije za vrijednosne papire i burzu, iliti SEC-a, Paul Atkins. Naime, Atkins je najavio pokretanje projekta Kripto, sveobuhvatne regulatorne inicijative osmišljene za modernizaciju zakona o vrijednosnim papirima i dovođenje američkih financijskih tržišta na blockchain tračnice. Govoreći na America First Policy institutu, Atkins je opisao taj napor kao generacijsku priliku za vođenje globalnih inovacija, navodeći: budućnost stiže punom brzinom, a svijet ne čeka. A otkako je Atkins postao čelnik SEC-a, komisija je potpuno promijenila svoj stav prema kriptoindustriji ukidanjem takozvane regulacije putem provedbe, dajući prioritet pro-kripto propisima i okončavajući tužbe protiv brojnih kompanija iz industrije, a on je sam izjavljivao da većina digitalne imovine ne potpada po definiciju vrijednosnog papira, što je u oštroj kontradikciji sa stavom njegovog prethodnika u kriptu omraženog Garya Genslera. Treba spomenuti i vijest od utorka da je SEC odobrio stvaranje i otkup imovine u naturi za kripto ETF-ove. Ova dugo tražena značajka prvenstveno utječe na način na koji velike institucije premještaju imovinu u i iz fondova, što pokazuje da je regulator sada spreman tretirati kriptovalute kao legitimnu klasu imovine.
Konkretno, ova promjena omogućuje primjerice upraviteljima imovinom izravnu zamjenu kripta za dionice ETF-ova umjesto korištenja gotovine. Samim time ukida naknade za konverziju, poboljšava točnost cijena i čini ETF-ove učinkovitijima, što u konačnici koristi investitorima kroz niže troškove i manje spredove, ali i smanjuje trenje oko poreza na kapitalnu dobit, povećavajući tako potražnju za ETF-ovima temeljenim na kriptovalutama. Danas vam u sponzorskom dijelu predstavljamo Fimex, vrhunsku globalnu burzu kriptovaluta koja nudi besprijekorno profesionalno okruženje za trgovanje. Osnovana 2019. od strane tima bivših rukovoditelja Morgan Stanleya, pokrenuta je kako bi osigurala učinkovitost institucionalne razine s jakim naglaskom na korisničko iskustvo, pouzdanost i zaštitu imovine. S globalnom bazom korisnika koja već premašuje 5 milijuna ljudi, Fimex nudi spot tržište i tržište izvedenica, podržavajući više od 470 kriptotrgovinskih parova s polugama i do 100x. Velika likvidnost, brza kupnja vašeg kripta karticama i bankovnim prijenosima, vrlo niske transakcijske naknade i potpuna sigurnost tek su neke od brojnih pogodnosti idealnih kako za početnike, tako i za iskusne trgovce. Fimexovo jednostavno, interaktivno i intuitivno sučelje također omogućava copy trading prokušanih trgovaca i automatizirano trgovanje botovima, a svi korisnici mogu se pridružiti tjednim promotivnim kampanjama i zaraditi nagrade trgovanjem te izvršavanjem zabavnih i edukativnih zadataka. Dodatno, i možda najbitnije, samom činjenicom da ste odradili 3 koraka potrebna kako biste uopće počeli trgovati, dakle KYC, depozit sredstava veći od 50 i prvu transakciju višu od 100 USDT-a, Fimex će vas nagraditi sa minimalno 20 pa čak do 4800 USDT-a. Pa zašto ne iskoristiti priliku i uzeti besplatni kripto? Korištenjem sigurnog linka za registraciju koji se nalazi u opisu ovog videa možete do tih svojih minimalno 20 USDT-a, a ujedno pomažete i da Fimex ostane dugoročni partner Kriptoversa. Fimex, sinonim za sigurnost, pouzdanost, učinkovitost i širinu izbora za kriptoentuzijaste svih potreba uz korisničku podršku 24/7, 365 dana u godini. A globalno tržište tih kriptoproizvoda, kojima se trguje na burzi, privuklo je prošli tjedan priljev od 1,9 milijardi dolara, što je 15. tjedan rasta zaredom. Zanimljivo, kao vodeći performer iskočio je Ethereum, a ne Bitcoin, s priljevima od 1,59 milijardi dolara. A njegovi američki spot ETF-ovi pak bilježe 20 uzastopnih dana pozitivnih novčanih tokova, što je najduži niz od pokretanja i tijekom kojeg je s tržišta skinuto 5,4 milijarde dolara vrijedan Ether. I fino se to poklopilo s 10. rođendanom koje je vodeći alt proslavio ovaj tjedan. I tako su, dok Ethereum zajednica slavi prvo desetljeće postojanja, odnosno 10 godina otkako je iskopan Genesis blok, američki spot ETF-ovi nagomilali 21 milijardu dolara vrijedan Ether od njihovog odobrenja u 7. mjesecu. No ono što je u posljednje vrijeme primjetno jest ogroman porast korporativnog angažmana, odnosno takozvanih trezorskih kompanija koje drže Ether, a koje su u roku od svega nekoliko mjeseci ove godine stekle oko 10 milijardi dolara vodećeg alta ili 2% ukupne ponude. Doista, globalni korporativni igrači, predvođeni SharpLink Gamingom i Bitmainom, rapidno ubrzavaju akumulaciju. SharpLink sada, nakon posljednje ovotjedne kupnje, posjeduje monumentalnih 449.000 komada vrijednih otprilike 1,74 milijarde dolara. No unatoč SharpLinkovoj agresivnoj kupnji, primat najvećeg korporativnog vlasnika druge najveće digitalne imovine na svijetu drži Bitmain Tom Alia, čiji je cilj u riznici držati 5% svih dostupnih Ether coina. Bitmain trenutno posjeduje oko 2 milijarde dolara vrijedan Ether, odnosno 566.776 komada. Sama Ethereum fondacija tako je pala na 3. mjesto među institucionalnim vlasnicima.
No unatoč svoj toj kupnji i unatoč prilično impozantnom mjesečnom rastu od cirka 50%, cijena Ethera ostaje relativno daleko ispod povijesnog maksimuma od oko $4.800. U trenu snimanja emisije Ether mijenja ruke po $3.646 s tjednim minusom od 1,8%. Međutim, spomenuti rastući interes institucionalnih investitora mogao bi gurnuti vodeći altcoin na nove maksimume u nadolazećim mjesecima. Analize pokazuju da za rast ima još puno prostora. Naime, za razliku od prethodnih tržišnih vrhunaca, ostvarivanje profita ostaje prigušeno, što implicira da su vlasnici u hodl modu. XRP je na $3.03 s jednim padom od 2,9%. No Ripple coin je svakako u trendu. Prema izvješću za drugi kvartal koje je podnijela vodeća američka kriptoburza Coinbase, XRP je u tom periodu nadmašio Ether u prihodima od transakcija burze. To pokazuje da je aktivnost trgovanja XRP-om bila među najvećim tijekom drugog tromjesečja. Dodatno, rasprave o odobrenju spot XRP ETF-ova ponovno su dobile na zamahu. Dio analitičara očekuje da bi se to moglo dogoditi već u 9. ili 10. mjesecu ove godine. Kako je na X-u objavio Bloombergov Eric Balchunas, te prognoze dolaze nakon što je SEC nedavno usvojio nove standarde uvrštavanja na burze za kripto ETF-ove. De facto, oni dopuštaju uvrštenje ETF-ova svih onih kriptovaluta koje imaju najmanje 6 mjeseci povijesti trgovanja terminskim ugovorima, poput onih koji se nude na Coinbase-ovoj burzi derivata. A BNB je ovaj tjedan ponovno postavio novi all-time high i to usred šire konsolidacije tržišta. Novi rekord sada iznosi $858. Nekoliko čimbenika doprinosi snažnom kretanju cijene koju BNB trenutno doživljava. Među njima su najvažniji porast ukupne zaključane vrijednosti ili TVL-a od 20%, deflacijski pritisak zbog spaljivanja tokena, dominacija Binance burze, inkorporiranje BNB-a u korporativne trezore i tehnički aspekti. Ako bikovi uspiju probiti $1.000 uz snažan obujam trgovanja, analitičari predviđaju mogućnost rasta na čak $2.000. Trenutno se BNB trguje po $770. Solana Sol je na $169 s tjednim padom od 6,3%. I kod Solane treba spomenuti da se diže hype oko ETF-ova. Konkretno, 7 glavnih upravitelja imovinom podnijelo je ovaj tjedan SEC-u izmijenjene S1 obrasce za spot Solana ETF-ove. A to je, prema upućenim izvorima, signal da regulator i izdavatelji prolaze kroz intenzivan i ozbiljan dijalog koji bi trebao rezultirati lansiranjem ETF-ova. Dow je na 20 centi s jednim minusom od čak 9,3%, dok top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX sa zanimljivo plusom od 4,1% i cijenom od 32 centa. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, to su Toncoin, Story, XDC Network i Tina i Kronos, dok gubitnike predvode Bonk, Curve, Bittensor, WorldCoin i Pepe. I tako smo s pregledom altova stigli do kraja još jednog tjednog pregleda, 45. i ujedno posljednjeg prije jesenske sezone. No to što idemo na, nadamo se, zasluženi odmor, ne znači da ćemo nestati potpuno. I dalje ćete nas moći pratiti na našem YouTube kanalu u dnevnim pregledima, doduše nešto rjeđe, no ranije, ali ipak je ljeto. U svakom slučaju, u ovoj vođenoj emisiji vidimo se u 9. mjesecu i onda zajedno krećemo prema 4. kvartalu, od kojeg svi imamo toliko visoka očekivanja. Nadam se opravdano. Do tada ugodan ostatak ljeta i lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.